Pa se postavlja pitanje kako to da je nesmetano ušao u automobil i to još u alkoholiziranom stanju. Nakon toliko evidentno kriminogenog ponašanja da se tome ne može stati na kraj, mislim da je zaista sustav zakazao. Ja se zalažem za to, kao što se oduzima oružje iz kojega se puca, da se takvim osobama jednostavno zaplijeni i vozilo. Policija je protiv vozača podnijela 2 kaznene prijave za izazivanje prometne nesreće i nepružanje pomoći. Slučaj je preuzelo Općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu. U takvim slučajevima kad se uzrokuje smrtna posljedica, od 3 do 12 godina je predviđena kazna zatvora. To nije mala kazna. Dakle, do 12 godina zatvora to je velika kazna. Međutim, naši građani, neodgovorni pojedinci, vrlo često smatraju to se mene neće dogoditi. A ja kažem građanima, baš će vam se to dogoditi. Hrvatska svake godine provodi akciju Dok piješ ne vozi kako bi se podignula svijest o sigurnoj vožnji. Prema nacionalnom programu sigurnosti cestovnog prometa cilj je do 2020. smanjiti broj poginulih za 5%. U studiju pozdravljam gospodina Davora Lisicina, tajnika Udruge Sigurnost u prometu. Dobro večer. Odmah pitanje kako moguće da mladić sa 21 prekršajem sjeda za automobil. Bi li se ovakav slučaj recimo u Njemačkoj ili Austriji tretiralo kao ubojstvo iz nehaja? Dobar večer prije svega. Pa, nažalost, evo, kod nas se to dešava, ne samo u ovom slučaju, imali smo i proteklih godina nekoliko takvih slučajeva kad su uglavnom mladi vozači, recidivisti, isto tako prouzročili teške prometne nesreće u kojima su stradale 2 djevojke u Makarskoj, podsjećam jedna djevojka na pješačkom prelazu u Zagrebu u Zvonimirovoj ulici, gdje su isto kazne bile, usuđujem se reći, sramotne. Znači, postoji problem u stvari u pravosuđu. Znači, kod sudaca koji unutar raspona propisanih kazni koje možda u našim i prekršajnom i kaznenom zakonu nisu dovoljno rigorozne, idu na one najniže ili čak traže neke olakotne okolnosti. Ali evo, vi ste više od 20 godina što u HAK-u, što evo, u Udruzi za sigurnost prometa, savjetu. Nije mi jasno da zašto ne uzmemo modele recimo iz drugih naprednih zemalja, iz skandinavskih zemalja. Dakle, početnici koji polažu za polaganje vozačkog ispita imaju recimo priliku gledati ovakve videozapise uživo. Dakle, na jedan način brutalna kampanja se vodi, ali ona očito ima rezultata za razliku od Hrvatske. Zašto to jednostavno ne prekopiramo? Pa zato što očito nije stvorena još uvijek društvena klima takva. U cijelom društvu prometni prekršaji se tretiraju kao neke blage prekršajne ili kaznene stvari koje ne zaslužuju tako rigorozne kazne, što nije točno. Jeste li vi za brutalnije kampanje, ako mogu tako reći? Ja u svakom slučaju jesam osobno i mi kao udruga se zalažemo, imali smo već nekoliko puta neke prijedloge da se upravo što ste i vi rekli malo prije koriste dobra, pozitivna iskustva zapadnoeuropskih zemalja koje imaju daleko povoljnije stanje sigurnosti cestovnog prometa kod sebe. Evo, prošle godine Engleska i skandinavske zemlje su došle ispod 30 poginulih na milijun stanovnika. Hrvatska, nažalost, ima 82 poginula na milijun stanovnika. Samo za kraj, da li bi policija trebala više kontrolirati promet u središtima, u urbanim sredinama, a manje na autocestama, na obilaznicama, gdje, evo, ako mogu tako reći, možda bi mogli manje biti prisutni nego ovdje i biti učinkovitiji, pa možda i spriječiti ovakvu situaciju. Da, slažem se sa vašim ovakvim promišljanjem. Mi imamo rad policije koji je uglavnom orijentiran na brze prometnice, autoceste, brze prometnice, glavne gradske prometnice, a evo, nesreće nam se ovako tragične dešavaju u ulicama koje su manje profila, kao što je Maksimirska. Ali u svakom slučaju stručnjaci će ovdje očito imati dosta posla i u pravosuđu i policiji, a naravno i vama koji brinete o sigurnosti prometa na razini Hrvatske. Svakako, ali je važno isto tako da i najveći i čelni ljudi hrvatske vlasti isto tako promijene svoju percepciju prema problematici stradavanja u prometu i daju stvarnu onu potporu tim nastojanjima da preventivno sigurnosni, ali i represivni rad
bude koordiniran. Provodimo kao i zapadnoeuropske zemlje. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Na Zagrebačkom filozofskom fakultetu opet plenum analiziraju priopćenje uprave fakulteta koja je reagirala na odluku plenuma da odbije ugovor o suradnji između Filozofskog i Katoličkog bogoslovnog fakulteta u izvođenju zajedničkog dvopredmetnog studija. U duhu svoje tradicije, naš fakultet oštro se suprotstavlja akademskoj netoleranciji i diskriminaciji, posebno onim pojedincima koji ne žele nikakvu suradnju s bilo kime, pa ni s KBF-om, čak i sad kad se ona oblikuje prema većini naših uvjeta. Ono što je plenum izjasnio se i vrlo jasno zadnji puta, znači protiv sklapanja ugovora o dvopredmetnim studijima sa KBF-om. I mislim da tu ne može biti jasniji stav koji je tamo iznesen. Hrvatsko društvo novinara i publicista organiziralo je javni razgovor na temu satira ili govor mržnje. Gdje je granica? O aktualnoj ulozi satire u našem društvu i kako pokušati odrediti granicu između nje i govora mržnje govorili su književnik Hrvoje Hitrec, teoretičar književnosti Tomislav Brlek te novinari i urednici Vedran Kukavica i Katja Kušec. To se u jednom dijelu pretvorilo u profesiju i to je onako, to nije dobro ni za samu satiru. Uostalom, satira koja je plaćena na bilo koji način, s bilo koje strane, ona se kosi sa samo biti te nekakve slobode. Mi u novinarstvu smo zapravo suočeni sa dnevnim situacijama kada moramo dobro razgraničiti što je satira, a što je govor mržnje i naravno tu je bitno do izražaja naglasiti da dolazi educiranost. I dok se naši političari uglavnom svađaju oko povijesnih činjenica i osoba, stranci upravo u tome vide razlog za posjet Hrvatskoj. Tako je indijski ministar vanjskih poslova Singh posjetio Zagorje i obišao rodne kuće Franje Tuđmana i druga Tita. Državni ministar za vanjske poslove Indije, a riječ je o trećem čovjeku u državi zaduženom za odnose sa svijetom, položio je vijenac kod spomen kuće Franji Tuđmanu u Velikom Trgovišću. Ovo je bilo 30. svibnja 1995. Za mene je posjet domu stvaraoca moderne Hrvatske države velik trenutak. Nakon Trgovišća Kumrovec, ministar Singh posjetio je Titovu rezidenciju, etnomuzej Staro selo i rodnu kuću Josipa Broza. Nekoć važan dio povijesti 20. stoljeća, pokret nesvrstanih Tito, Nasser, Nehru, danas se ne izlaže u Kumrovcu. Cijenimo prijateljstvo s ovom regijom i nadamo se dubljoj suradnji, snažnim kontaktima među ljudima i većoj poslovnoj suradnji. Neka opet procvjeta ono što je prije bogato cvalo. Trgovinska razmjena između dviju zemalja trenutačno je $130 milijuna na godinu, a Indija želi povećati. Zainteresirani su za gradnju infrastrukture, farmaceutiku, inženjerstvo, obranu, o čemu će sutra razgovarati s državnim vrhom. Tako nam je indijski ministar vanjskih poslova pokazao kako se povezuju Veliko Trgovišće i Kumrovec i da dan ne mora proći u političkim ratovima i povijesnim raspravama. A da rasprave ipak mogu krenuti u krivom smjeru i završiti fizičkim obračunom, pokazali su predstavnici BiH na Eurosongu. Producent i autor pjesme Ljubav je Almir Ajanović fizički je napao repera Jasmina Fazlića Jalu. Letjele su šake i boce. Na kraju je bocu u glavu dobio pjevač Šačir Ameti koji je sukob promatrao sa strane. U timu koji nastupa na Eurosongu je i hrvatska čelistica Ana Rucner. Ja pričam da je gospodin Almir Ajanović koji je producent i skladatelj pjesme izazvao taj sukob. Ne mi međusobno. A pogotovo ne ja koja sam spavala cijelo vrijeme. Tako da me isto tako šokiralo i žao mi da se to dešava jer cijelo vrijeme se intenzivno radi s puno ljubavi prema cijelom projektu. Iako u bosansko-hercegovačkom timu pokušavaju smanjiti napetost, na fotografijama se jasno vidi da pjevač ima veliki podljev ispod oka. Ana Rucner žali zbog incidenta, ali probe za Eurosong moraju se nastaviti. Stradao je nedužan čovjek pored. Ali nisam vidjela svojim očima i ne mogu vam drugo ništa reći. Ali evo, svi su dobro, živi, zdravi i idemo upravo na probu. Bosansko-hercegovački mediji pišu da je tučnjavi kumovao alkohol. Temperamentni bend iz BiH nije, čini se, samo energičan na pozornici, nego i iza kulisa. Jedino što je energija krivo usmjerena. Ovi glazbenici kao da se pripremaju za UFC-ov turnir, a ne za pjevanje. A mi smo s ipak pozitivnom energijom došli do kraja dnevnika. Ostanite uz vijesti iz kulture. Ugodan vam nastavak večeri uz HTV.
Dobro večer, poštovani gledatelji, u vijestima iz kulture izdvajamo. Riječki HNK posvetio tjedan ministru kulture. 12 dana frke u Virovitici. O čemu pjevaju strojevi? HNK u Rijeci ovaj tjedan, točnije 4 dana, odlučio posvetiti ministru kulture Zlatku Hasanbegoviću. U sklopu programa prikazana je predstava Nad grobom glupe Europe, nekadašnja hrvatska rapsodija, napisana prema dijelu Miroslava Krleže. No struka je odlučila da ona nije vjerna originalu, stoga su zabranili korištenje tog naziva. O tome se raspravljalo na okruglom stolu